Grčki mitovi Robert Graves Otmica Runa Na Olimpu su Hera i Atena zabrnuto raspravljale kako će njihov miljenik Jason osvojiti zlatno runo. Najzad su odlučile da se obrate Afroditi, a ona smisli da nje ne valjali mali brat Erot općini Ajetovog čer Medeju tako da strasno zavoli Jasona. Afrodita zateče Erota kako baca kocku sa ganimedom i pritom ga stalno vara pa ga zamoli da odapne jednu strelicu medejno srce. Kao nagradu, Afrodita mu obeća jabuku ukrašenu plavim prstenovima, nekadašnju igračku malog Zeusa koja, kad se baci u vazduh, ostavlja trag kao zvezda padalica. Erot rado pristade da ga potkupe a Afrodita obeća svojim drugaricama bognjama da će podržavati Medejnu strast i drugim čarolijama. U međuvremenu je na ratnom savetu, koji se održava u vodenom rukavcu, Jason predložio da odu sa Friksovim sinovima do Aje, obližnje Kolhidskog grada u kome je vladao Ajet i da zatraže runo, pa ako budu odbejni, da pribegnu sili. Svi prihvatiše taj predlog, a Augeja, Ajetov polubrat, pođe sa družinom. Oni dođuše na domak Aje obalom reke preko Kirkinog groblja, gde su leševe muškaraca uvijene u neštavljenu goveđu kožu ostavljali na vrhovima brda pticama za hranu. Kolhiđani su sahranjivali samo žene. Aja im se ukaza u bleštavom sjaju sa brega posvećenog Ajetovom ocu Heliju, koji je tu imao štale za svoje konje. Hefajs je sagradio kraljevski dvor iz zahvalnosti Heliju, što ga je spasao kad su ga džinovi pobedili prilikom napada na Olimp. Prva žena kralja Ajeta, kavkaska nimfa Asterodeja, majka Halkiope, Friksove Udovice i Medeje, Hekatine sveštenice Čarobnice, beše umrla još pre nekoliko godina, a njegova druga žena Eidija rodila mu je sina Apsirta. Kad se Jason i njegovi drugovi približiše dvoru, sretoše Halkiopu, koja se iznenadi kad vide Kritizora i ostalu trojicu svojih sinova da se tako brzo vraćaju, ali kad ču njihovu priču, ona zahvali Jasonu što ih je spasao. Zatim se pojavi Ajet u pratnji Eidije. On pokaza veliko nezadovoljstvo kad ih ugleda, jer se Laomedon beše obavezao da onemogući mogući ulazak u Crno more svim Grcima i zatraži od Aigeja svog omiljenog unuka da mu objasni kako je došlo do ove nedozvoljene posete. Aigej odgovori da je Jason, kome on i njegova braća duguju svoje živote, došao po zlatno runo po savetu jednog proročišta. Videći kako se na Ajetovo lice navlači gnev, on odmah dodade. Kao naknadu ovi plemeniti grce su spremni da podvrgnu vašoj vlasti sa romante. Ajet se jetko nasmeja, a zatim zapovedi Jasonu i Ajgeju, koga nije htio da prizna za brata, da se vrate odakle su došli, jer će im inače skratiti jezike i saseći ruke. U tom trenutku iz dvorca izađe princeza Medeja, pa kad mu Jason odgovori učtivo i skromno, Ajet nekako postiđen odluči da prepusti runo argonautima, ali pod nemogućim uslovima. Jason je morao da ujarmi dva bika plamenog daha sa gvozdenim kopitima, koja je iskovao Hefajst da pore Arajevo polje i da ga zasije zubima zmija koje je Ajetu dala Atena, nekoliko preostalih od onih koje je Kadmo posejao u tebi. Jason je stajao nem, u nedoumici kako da izvrši tako nečuvena dela, kad Ero tuperi jednu od svojih strela i ona se sve do pera zabude Medeji u srce. Kad je te večeri Kalkiopa ušla u Medejinu sobu da osigura njenu podršku i pomoć Kritizoru i njegovoj braći, ona zateče Medeju do uši u zaljubljenu Jasona. Pošto se Halkiopa prihvati da bude posrednik, Medea rado pristade da pomogne Jasenu da ujarmi bikove sa vatrenim dakom i osvoji runo, ali pod uslovom da otplovi s njim na Argu kao njegova žena. Jason prihvati ponudu i zakle se Medeji svim bogovima sa Olimpa na večnu vernost. Ona mu ponudi zatvoreni sud sa Melemom, spravljenim od kao crv crvene tečnosti kavkaskov šafrana, koji će ga zaštititi od plamenog daha bikova, taj cvet koji sadrži u sebi melem prvi put je nikao iz prometejeve krvi. Jasom primi bočicu sa zahvalnošću, pa pošto je prineo žrtvu levenicu u medu, očepi posudu i njenom sadržinom namaza telo, mač i štit. Sada je bio u stanju da savlada i upregne bikove u jaram. Orao je celi dan, a u sumrak poseja zube iz kojih odmak nikoše naoružani ljudi. On nahuška jedne na druge, bacivši među njih kamen razdora kao što je Kadmo učinio u sličnoj situaciji. Oni se pobiše, a jason zatim lako izađe na kraj sa ranjenicima. Ali kralju Ajetu nije bilo ni na kraj pameti da se rastavi od runa i stramno poreče ceo dogovor. On zapreti da će spaliti Argo, koji je sada bio ukotovljen od daje i da će sasjeći posadu. Ali Medeja, koje se Beše nimalo mudro poverio povede Jasona i njegove drugove argonaute u Arajev zabran, udaljen nekih šest milja. Tamo je runo visilo od drvetu koje je čuvao gadan besmrtni zmaj. On je mogao da se obavije oko sebe hiljadu puta, a bio je veći od samog Arga, a rođen iz krvi čudovišta Tifona, koga je uništio Zeus. Medeja umiri čudovište svojom mađijom, pa uzevši tek ubrani izdanak smreke, poprska mu oči kapima za uspaljivanje. Jason kradinice otkači runo sa bukovog drveta, pa zajedno požuriše prema obali, gde ih je čekao Argo. Ali Arejevi sveštenici su već digli uzbunu i u borbi koja se vodila u trku, kolhiđani raniše Ifita, Meleagara, Arga, Atalantu i Jasona. Ipak, svi argonauti uspeše da se dočepaju palube svog broda i zaveslaju snažno, te tako nagoše u beg pred ajetevojim galijama. Jedino je Ifit podlegao ranama. Medeja uskoro isceli ostale melemom koji je sama izumela. Sauromati, koje jason htio da pokori, behu potomci Amazonki, koje je Herakle zarobio u vreme svog devetog dela i natovario ih na tri broda. One su polomile okove i poubijale mornare postavljene da ih čuvaju, pa kako ništa nisu znale o plovidbi, vetar ih je nosio sve do Bosfora, gdje su iskrcale kod kremne na zemlju slobodnih skita. Tu su pohvatale krdu divljih konja, zauzdale ih, pojahale i počele da pustoše zemlju. Uskoro su skiti otkrili po poginulima da su osvojači u stvari žene, te poslušaše grupu mladih ljudi da ponude Amazonkama ljubav umjesto rata. Pogodbu nije bilo teško postići, ali Amazonke pristadoše da se udaju za njih jedino pod uslovom da se pomere do istočne obale reke Tanaide, gde su njihovi potomci Sauromati otada živeli, držeći se izvesnih običaja Amazonki, na primjer običaja da svaka devojka, pre nešto nađe sebi muža, Mora u borbi da ubije bar jednog muškarca. Ovaj deo legende sadrži primitivni mit o zadacima koje je kralj postavljao pred Diomeda kada je Diomet izrazio želju da se oženi njegovom čerkom. Afroditine ljubavne čini koje tako brižljivo opisuje Teokrit upotrebljavale su se širom Grčke čak u Sokratovom krugu. Pošto Vioglava boravi u vrbama, sikće kao zmija i leže bela jaja, ona je pospjećena mesecu, i ja mesec, slala je Vioglavu sa porukama zaljubljenome Zeusu, jedno od njemu dobro poznatih naziva u Evropi je Kukavičina druga, a Kukavica se javlja u priči o Zeusevom odvaranju mesečevoj boginji Heri, paljenje vatre trenjem bila je čarolija koja izaziva ljubav, kao što engleska reč punk znači samokres i bludnica. Erot sa bakljama i strelama je posthomerski, ali u vreme Apolonija sa roda njegovo nepristojno ponašanje i Afroditino očajanje bili su literarna šala koji je Apulej uzdigao na umjetnički nivo u kupidu i psihi. Običaj u kolhidi da se pokojnikovo telo uvije u kožu i stavi na vrh vrbe podsjeća na običaj parsa da leševe ostave pticama grabljivicama za hranu, da spaljivanjem leševa ne bi oskrnaveli vatru koji su smatrali svetim darom sunca. Apolonije sa roda to pominje izgleda da bi naglasio koliko je i stalo do friksovog duha, pošto je bio grk, on nije smatrao da je to dostojan pogrebni obred. A etovi bikovi koji su bljuvali vatru Podsećaju opet na bronzane bikove u kojima su žive zarobljenike pekli falari iz agrigenta kolonije na rodu, verovatno u čas svog boga Helija, čiji je simbol bio bronzani bik. Međutim, posejani ljudi sa kojima je jason imao posla potpuno su nespojivi s pričom. Iako izgledalo ubedljivo da se kananski stranac Kadmo bori sa domorocima Pelazgima kada je osvajao Bojotiju, Jasona kao meštanina i kandidata za kraljevski presto je pre trebalo poslati da ore, poseje i poženje žetvu u istom danu, što je ritualni odred lako izvodljiv usred leta nego što su ga poslali da se rve s bikom i vodi lažnu bitku protiv ljudi prerušenih u životinje. Njegovo osvajanje zlatnog runa može se uporediti sa Heraklovim dobavljanjem zlatnih jabuka, koje je također čuvao zmaj što nikada ne spava. Bar su četiri Heraklova dela predstavljala zadatke koje je trebalo da izvrši kandidat za presto. U stvari, Jason i Herakle su ista ličnost kada je reč o ženitbenim zadacima koje su imali da obave, tragovi i prvog i sedmog dela javljaju se prilikom ubistva Merijandinskog vepra i Kizikovog lava što treba pripisati Jasonu. Jason je da bome bio naziv za Herakla. Medein kolhitski šafran je otrovni kolhikum koji se upotrebljavao kao pozdan lek za kostobolju, a on to i jeste. Njegova opasna svojstva su pripisana medejnim čarolijama. Sauromati su bili konjički skitski strelci iz stepe, nije nikakvo čudo što se jajet nasmejao pomisli da bi Jason mogao da im se suprostavi sa svojom teško naoružanom pešadijom.